Pozdrav svima i dobrodošli u peti dio našeg projekta Razlomak. Do sad smo razvili strukturu koja se sastoji od tri javna polja za cjelobrojni dio brojnik i nazivnik razlomka, a dalje je potrebno napisati glavnu funkciju u kojoj ćemo deklarirati polje od pet objekata tipa razlomak. Od korisnika treba tražiti unos svih polja za svaki razlomak, a pravila za unos vrijednosti pojedinih polja su ista kao i u četvrtom dijelu projekta. Pa ćemo gledati šta smo radili u četvrtom dijelu i u ovom petom dijelu to malo modificirati. Nakon što korisnik unese sve objekte, treba ispisati cjelobrojni dio, brojnik i nazivnik svakog unesenog razlomka, svaki od tih razlomaka pretvoriti u pravi oblik te ga ispisati, i na kraju ispisati zbroj svih razlomaka i njihovu aritmetičku sredinu. Pa idemo vidjeti što smo imali u četvrtom dijelu projekta. Tamo smo imali u glavnoj funkciji deklarirana tri objekta, od kojih smo dva objekta unosili na ovaj način. Posebno dakle za R1, i onda smo copy-pastali taj dio koda u R2 bio. Imamo znači nekakvih šest praktičkih cjelina, od kojih se tri ponavljaju i samo se mijenja objekt R1 u R2. Ono što mi moramo sad napraviti je unijeti pet razlomaka i to ćemo napraviti na način da ćemo koristiti petlju. U ovom tu videu ćemo ukratko pokazati kako se dakle taj dio realizira, pa imam gotov već napisan kod kojeg ću samo malo prokomentirati. Dakle, ista struktura kao i do sad, definira se konstanta integer val jednako 5 koja govori da imamo 5 elemenata, te se deklarira struktura r od 5 objekata, dakle r od val. I nakon toga u petlji, dakle for petlji, imamo for i int i 0 i manje od val i plus plus, dakle petlja će se zavrtiti 5 puta, idemo s indeksom 0 jer indeksiranje članova polja kreće od 0 i tražimo ono isto što smo tražili i u četvrtom dijelu, ako malo bolje pogledate, samo što umjesto ovih brojeva 1 i 2 mi koristimo varijablu i plus 1. Dakle, s obzirom da i kreće od 0, prvi razlomak je ono 0 plus 1. Tako. I razbijen je onaj string u dva dijela, tako da se ova varijabla unutra može upotrijebiti. Vrijednosti se pospremaju na ovaj način. Dakle, imamo R koje je polje razlomaka. Najprije se indeksira odgovarajući objekt unutar polja sa R od i, te nakon toga preko operatora točke se pristupa pojedinom polju unutar tog objekta. Dakle, za cjelobrojni dio, brojnik, tu smo dopuštali unos bilo kakvih vrijednosti, a za nazivnik smo u do-while petlji tražili ponovni unos dok god korisnik ne unese nešto što je različito od nula. I nakon toga, još uvijek se ograničavamo na pozitivne vrijednosti svih polja, pa je dodatak da se sve vrijednosti ukoliko su manje od nule pomnože sa minus 1. To je dakle napravljeno i u ovom tu prvom dijelu četvrtog dijela projekta. Nakon toga je išao ispis tih razlomaka, pa je posebno išao ispis prvog razlomka i drugog nakon toga. Opet kod koji je manje više copy-pastan uz izmjenu imena objekata R1 i R2. Kod ispisa imamo sad pet objekata, pa se opet zavrtimo u jednoj for petlji i svaki put, dakle, umjesto R1 R2 pišemo R od i. Kod se dakle više ne duplicira, nego imamo jedan te isti kod kojeg vrtimo pet puta. Prema tome, na ovaj način se postiže puno veća fleksibilnost, jer ovdje možete vrlo bezbolno koliko god objekata imate ih ispisati na ovaj način. Dakle, taj dio je
identičan kao i prije, pa ga neću puno komentirati. Nakon toga slijedi svođenje razlomaka na pravi oblik. Dakle, najprije ćemo pogledati kako smo to radili u četvrtom dijelu projekta. Nekakve pomoćne varijable smo imali, cijelo A, B i pomoćna, te smo proveli ovaj jedan postupak za ponavljanje, podsjetite se malo video zapisa četvrtog dijela projekta, dakle while petlja u kojoj smo implementirali pronalazak najveće zajedničke mjere po euklidovom postupku i dijeljenje brojnika i nazivnika s tom najvećom zajedničkom mjerom. Copy paste opet tog istog koda za razlomak R2. Dakle, za pet razlomaka ovaj dio koda je jednostavno kopiran i smješten opet unutar tijela for petlje i to isto se radi, dakle, za svih pet razlomaka unutar ove iste for petlje koju smo imali na samom početku. Varijable treba deklarirati izvan for petlje jer ne želimo da se više puta kroz petlju te varijable iznova deklariraju. To nije ni ispravno, odnosno uzrokovalo bi pogrešku. Dakle, kroz ovu petlju imamo svođenje svih pet unesenih razlomaka na pravi oblik. Nakon toga također imamo ispis pravih razlomaka, koje je opet ista priča, umjesto dva koda copy-pastana, dakle praktički jedna te ista, mi ćemo imati u ovom dijelu jednu opet for petlju sa ispisom, odnosno ovaj dio je copy-pastan praktički od ovdje gore. Kad smo imali ispis ovih razlomaka. Na tu mjestu, pardon. Idemo dalje. Ono što se traži u zadatku dakle, ovo smo ispisali. Treba ispisati zbroj svih razlomaka i njihovu aritmetičku sredinu. To je jedan dodatak koji do sad nismo imali, pa ćemo malo se posvetiti tome. Dakle, nakon što, malo sam preskočio jedan dio koda pa to tražim, dakle, ovdje smo zapravo stali kod zbrajanja svih razlomaka, ovo je bio ispis. Evo. Dakle, tu sad krećemo. Da bi mogli zbrojiti sve razlomke, deklarirat ćemo pomoćni jedan razlomak, dakle R pomoćni, i inicijalno ćemo postaviti vrijednosti cjelobrojnog dijela i brojnika na 0, a nazivnik na jedinicu. Dakle, vrijednost ovog razlomka je 0. Pomoćne varijable, nazivnik brojnik 1 i brojnik 2, ovo je pak izvučeno iz dijela u kojem smo zbrajali razlomke pod ovom strukturom. Dakle, to je ovaj dio koda koji se odnosi na zbrajanje dvaju razlomaka. Ono što je ovdje ideja je da se ovaj pomoćni razlomak koji je na početku postavljen na nulu zbroji sa svakim od pet unesenih razlomaka unutar ove petlje. Pa se onda opet zavrti petlja od 1 do 5. Nazivnik se određuje, odnosno vrijednost novog nazivnika se određuje tako da se zbroje pomoćni, odnosno pomnože pomoćni nazivnik i ovaj koji vrtimo kroz petlju, dakle onaj koji je korisnik unio. Zato je nazivnik ovdje postavljen na jedinicu da se u prvoj ovoj iteraciji odredi ispravna vrijednost. Dakle, inače bi bilo, dobili bi neispravne rezultate. Brojnik 1, dakle najprije ova pretvorba u nepravi oblik, dakle cijelo puta nazivnik plus brojnik i pomnoženo dakle sa nazivnikom od ovog objekta iz polja. Isto tako brojnik 2, znači copy-pastan kod, ali je zamijenjen R1 sa
ovaj R-POM, a R2 je zamijenjen sa R-OD. Prema tome šta se događa? Ovi tu nazivnik, brojnik 1 i brojnik 2 su varijable koje stalno osvježavamo i kasnije, dakle, računamo brojnik i nazivnik pomoćnog razlomka kao brojnik 1 plus brojnik 2, odnosno nazivnik. Dakle, svaki put u svakom prolazu petlje pridajemo brojniku i nazivniku pomoćnog razlomka rezultat zbroja dvaju razlomaka. Dakle, u početku je to 0 plus prvi, pa onda nakon tog prvog prolaza u pomoćnom će biti zapravo prvi spremljeni razlomak, pa se onda taj prvi koji je sad u pomoćnom zbraja sa drugim, pa onda nakon drugog prolaza imate da je u pomoćnom suma prva dva, pa se ta suma zbraja sa trećim i tako dalje. Dakle, kroz prolaze, kroz ovu petlju imate u konačnici zbroj svih ovih razlomaka. Ono što je vidljivo je da imamo samo brojnik i nazivnik, pa onda taj pomoćni razlomak još svodimo na pravi oblik, opet algoritmom koji je dan ovdje iznad, pa onda copy-paste taj dio koda. Ovdje nakon ovih naredbi imamo pravi oblik razlomka i ispis pomoćnog razlomka kao rezultat zbrajanja svih unesenih razlomaka i konačno još moramo izračunati aritmetičku sredinu svih razlomaka, opet pomoćnu varijablu rsred deklariramo i kako treba izračunati taj razlomak, pa jednostavno onaj zbroj treba zapravo podijeliti sa 5, a dijeljenje razlomaka se obavlja zapravo množenjem sa recipročnom vrijednošću, pa ovaj R pomoćni koji sadrži sumu svih razlomaka treba pomnožiti sa jednom petinom. Kako se to radi? Petina je zapravo u općem slučaju ona naša veličina polja koju smo imali, pa onda brojnik tog pomoćnog razlomka se izračunava iz ovog pomoćnog, dakle pretvorbom u onaj nepravi oblik, cijelo puta nazivnik plus brojnik. Nazivnik je jednostavno pomnožen, ovaj nazivnik od zbroja svih razlomaka sa brojem 5 zapravo, odnosno u općem slučaju brojem V. Prema tome imamo brojnik i nazivnik, treba ih još pretvoriti u onaj oblik koji je mješoviti zapis i onda se izračuna cijelo kao brojnik kroz nazivnik i brojnik ispadne, dakle, da je samo ostatak dijeljenja sa brojnika sa nazivnikom. Ono što još treba napraviti je svesti ga i na pravi oblik. Pa imamo, dakle, tu ovaj algoritam. On će biti ovdje, potrebno će u ovom dijelu koda biti samo ga skratiti zapravo i time će se svest na pravi oblik. Ovdje će cijelobrojni dio nakon ovog postupka biti dobar, međutim može se dogoditi naravno da onaj razlomljeni dio ostane nepokraćen, pa iz tog razloga još jedanput copy-paste koda za svođenje na pravi oblik. I nakon toga opet ispis tog razlomka kao aritmetičke sredine svih razlomka. Copy-paste dijela koda za ispis bilo kojeg razloga. Dakle, još uvijek imamo jako puno copy-pastanja, iako smo saželi donekle ovaj kod, jer da smo primjenjivali postupke iz četvrtog dijela projekta, onda bi ovaj kod drastično još narastao za 5 razloga. Kako ćemo dodatno reducirati ovaj kod, vidjet ćemo u šestom dijelu projekta, kad ćemo uključiti funkcije za rad s razlomcima. Samo provjera da ovo sve skupa funkcionira. Nešto se tu dogodilo kad sam slučajno sam bio nešto pastao. Ćemo vidjeti što sam tamo radio. Malo. Dakle, slučajno sam lupio neku tipku pa mi se određeni dio koda ubacio tamo gdje nije trebao. Mislim da bi sad trebalo biti u redu.
Evo, dakle, cjelobrojni dio prvog razlomka unijet ćemo recimo 0, 1 polovina, to je prvi, onda idemo drugi 1,2 trećine, na primjer, pa recimo 3,10 četvrtina, pa ćemo neku nulu, na primjer, unijeti. I recimo da unesemo 5,0 polovina, na primjer. Dakle, originalno uneseni razlomci su ovdje ispisani. Nakon toga ovi svedeni na pravi oblik. Tu se vidi da je ovaj sveden, ovaj tu. Dakle, razlomak 3, sve ostalo je u redu. Zbroj svih razlomaka je ispao 12,2 trećine, dakle slobodno provjerite rezultat. Aritmetička sredina svih razlomaka je 2,815. Dakle, svakako si za provjeru kad budete sami testirali, stavite to na papir ili u neki kalkulator pa provjerite ove rezultate. Evo, toliko za peti dio projekta razlomak, hvala na gledanju.